Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Brazdu. Pripremili smo i za danas niz zanimljivih tema vezanih za selo i poljoprivredu. Ostanite s nama sljedećih 30 minuta. Jedan se odlučio za orahe, drugi za lješnjake. Jedan je nasad oraha podigao 2006. godine, drugi pak 2008. Obojice ističu da su zadovoljni i da sve proizvedeno i prodaju. Do jučer su to radili sami, danas u partnerskom odnosu s agroklasterom Vukovarsko-srijemske županije. Donosimo vam priču o Damiru Sovar iz Sotina, proizvođaču oraha, i Vlatku Glavašiću iz Tovarnika, proizvođaču lješnjaka. Na području Vukovarsko-srijemske županije nasadi orašastih plodova prostiru se na površini od 500 hektara. Smatramo da će svake godine ta proizvodnja biti sve veća. Evo, mi pokušavamo zajedno s našim proizvođačima, s našim klasterima u jednom dijelu napraviti jednu kvalitetnu distribuciju tih proizvoda. Damir je na čelu klastera koji okuplja desetak proizvođača orašastih plodova. Gospodar iz 2,5 hektara nasada pod orasima. Mađarske su sorte, znači dvije vrste imamo, Milotaj 10 i Asosaj Sentivani, možda nisam čak dobro ni rekao. To nam je bilo po preporici kad smo sadili prijatelja koji je bio šef rasadnika u tom trenutku i hvala Bogu pa nas je uputio na tu sortu, jer evo vidimo, ima ovdje znači bugarski sorti koje godinama ne rode. A kada je nešto uhodano, onda to treba i nastaviti. Tom logikom Damir se poslužio kada je odlučio proširiti proizvodnju. U novom nasadu koja je veličina i što ste posadili? Onaj novi nasad je 2 hektara, ima 200 stabala oraha, ista sorta, znači isto su mađarske. Ova godina je bila rodna, pa se i ubralo oraha. Pa ja mislim da će biti kad očistimo kod tona jezgre znači oraha. Pa tržište je osigurano, orah je kvalitetan, cijena ne bi trebala biti upitna. A ni prodaja, jer će orahe ovaj proizvođač plasirati na tržište putem agroklastera. A kada imate riješeno pitanje tržišta, onda doista možete mirno spavati. To ja ne mogu riječima ni opisati. Znači, vi imate proizvod, uvijek smo imali proizvod, neki drugi kad su se nečim bavili, onda imaš problem plasmana. I onda kad te uvati neko u neki onaj zadnji trenutak, onda te ubija sa cijenama i sa koje ćemo. Ovdje smo mi osigurani, tako da smo tu izuzetno zadovoljni. Za kilogram oraha Damir će dobiti 60 kuna. Očekuje tonu očišćenih oraha. Računica je jasna. Možda kad bi računali koliko smo sve uložili, možda bi odustali od proizvodnje svi seljaci i poljoprivrednici. Znači, gledajte, bit će zarada dobra. Prebrinem lješnjak, malo ga prevrćem da se ne upali, on je već pretežno i suh i očišćen je od komušine. Jer imam troj koji ga na njivi čisti, tako da sa njim više nemam nekih poslova, no, do lupanja, čišćenja, kalibriranja i ostale stvari. Za razliku od prošle, ove godine lješnjak podbacija. Pa sigurno negdje 50%, sigurno. I malo je lošija kvaliteta već ove godine, tako da se ova godina odrazila na lješnjacima. Pretežno na starim nasadima, mlađi nasadi su bolje to sve podnijeli. Što ih je napalo? Pa ne znam, oni sami mraze na početku, kasnije suša, nedostatak vlage. To je moj mišljenje najveći uzrok i tako da. A čujte, svaka je godina drukčija, tako mora biti i s ovim. Kako bi si olakšao posao, Vlatko je aplicirao projekt na mjeru 631 i nabavio sve potrebne strojeve. S ovim kupi lješnjake. 2 hektara se može u toku dana napraviti. Ma očisti ga. I sortira odmah. I sortira. Prva i druga klasa još se malo doradi, pretežno se baca i tako. Bez tog stroja? Je jako teško. Kao i bez ovih ovdje gdje se lješnjaci kalibriraju i lome. 200 kg lješnjaka stroj izlomi za sat vremena. Bilo bi malo bolje izlupano da sam išao prvo preko kalibratora da ga sortira. Po veličini, onda samo malo naštimati zazor krupniji i sitniji.
Proces nakon lomljenja nastavlja se ovdje. Ovaj stroj izlomljene pročisti. Dosta i uslužno radite. Radite i uslužno, da. Evo sada svake godine sve više. Ljudi raspoznaju, ne može se rušiti, nema radne snage i prisiljeni su ono, malo ne da me moraju zvati, ne mene već, ko ima toga, ali toga je jako malo. I Vlatko je dio priče Agroklastera, odlučio je preko njih tržiti lješnjak. Kad je sve stavio na papir i zbrojio, dvojbe nije bilo. Za sad je isplativo, jer nemam velikih rashoda. Pretežno sve sami obradimo, strojni smo, tako da ono, nemam rashoda i imam računa. Znači i po jeftinijoj cijeni samo nek ide ono. 700 kg lješnjaka imat će u prodaji. Do sada se snalazio na razne načine. Nosio sam preko 100 kg u rukama u Zagrebi. Ono, išlo je. E sad ovo jednostavnije dođu mu i odnesu od kuće. Za sada otkupljamo tako da naši proizvođači njih pakiraju. Znači pakiraju proizvode od 250 grama, pola kilograma, kilogram, ovisno onako kako to traže kupci. A njih je na spisku priličan broj. Pa prije svega su kupci naši građani naše županije, znači gdje se u jednom dijelu tu prodaje, ali također ide i prema hotelima, prema trgovačkim lancima u Hrvatskoj, ide u jednom dijelu prema našim institucijama, domovima za stare, bolnicama itd. Proizvodi se kupuju od 20 proizvođača, najviše se prodaju lješnjaci. Mislim da smo prošle godine imali oko 2 tone znači prodanog lješnjaka, oko tonu prodanog oraha, negdje oko 500 kg prodanog badema. Mislim da je to jedna početna količina koja se svake godine povećava. A da je tomu tako, čuli smo i od Damira koji je podignuo 2 hektara novog nasada. Vlatko još razmišlja o proširenju. Trenutačno uz posao oko čišćenja lješnjaka radi ovdje na nasadu. Najveće posao košnja, održavanje, evo sada malo rezanja i tako da nije zahtjevan mnogo. Ovi izboji idu u prodaju? Pa nešto će ići u prodaju, nešto će se uništiti, moram ja sebi još nešto posaditi, tako ono, rješavamo. Ali nakon 13 godina i s odmakom niste pogriješili što ste išli u posao s lješnjacima? Koliko ja znam da ja nisam pogriješio, da to meni ono, bila velika odskočna deska. U vezi ono, naših životnih potreba i svega. A to jeste bit svake proizvodnje, da ona bude, kako je to Vlatko slikovito pojasnio, odskočna daska koja vas tjera naprijed, a ne korak unazad ili na tapkanje u mjesto. Činjenica je da je ovdje zemlja rodna i plotna, čovjek vrijedan i sa zemljom zna i hoće. Očito je da sve treba samo dobro posložiti. Mislim da imamo što pokazati, kvalitetan dobar proizvod koji bi trebao naći svoje mjesto, znači ne samo u našoj županiji, nego i puno šire. Vinkovci su bili domaćin 12. kongresa pilanara Jugoistočne Europe. Uz predstavnika pilanske industrije na kongresu su sudjelovale šumarske tvrtke, proizvođači pilanskih tehnologija, predstavnici strukovne komore i akademske zajednice. Razgovaralo se među ostalim o aktualnom stanju na svjetskom tržištu drva, lancima opskrbe i cijenama građe i drvnih sortimenata, korištenju europskih sredstava, suvremenim tehnologijama i pametnim rješenjima. U nastavku donosimo sažetak najvažnijih tema kongresa. Ciljevi kongresa artikulirati sve ključne teme, a najveći dio njih istaknuto je odnosi se na stanje na tržištu. Budući da su prekinuti opskrbni lanci, veliki logistički izazovi su oko cijena kontejnera izvoza na prekomorska tržišta, stoga će biti puno rasprave ovdje o poslovanju pilana u ovom dijelu Europe. U drvnoj industriji u Hrvatskoj zaposleno je oko 23.000 radnika, samo u pilanskoj industriji, a u Hrvatskoj ih radi 400-tinjak, egzistenciju ostvaruje oko 8.500 zaposlenih. U pilanskoj industriji preradi se godišnje sva sirovina državnih šuma, hrvatskih šuma, znači 2,2 miliona kubika pilanske oblovine se preradi, još oblovina iz privatnih šuma, tako da se računa da i ono što je sa otkupom, sa uvozom, negdje nešto ispod 3 miliona kubičnih metara. Sirovina je ove godine puno bolja,
i nadamo se da će svake godine biti bolja i bolja. I sirovine ima dovoljno. Za Hrvatsku, za sve nas, mislim da ima dovoljno i da treba samo ići stupanj finalizacije više i da tu neće biti nekakvih problema. Možemo reći da je najbitnije da Hrvatske šume prodaju drvnu sirovinu isključivo firmama putem godišnjih i okvirnih ugovora, one koje su na području Republike Hrvatske. Uz najsvježije informacije o sirovinama, tržišnim trendovima i cijenama, na kongresu se razgovaralo i o tehnologijama i inovacijama u sektoru. Pa tehnološki razina u pilanama je, možemo reći, zadovoljavajuća sa velikim mogućnostima poboljšanja. Tehnološki sad smo u investicijama i cilj nam je do nekih 2025. obnoviti, ajmo reći, 50% naših tehnologije, jer trenutno strojevi nam nisu dovoljno brzi da pratimo korak s konkurencijom, sa zapadnom Europom, pogotovo Austrijom, Švicarskom i Njemačkom, gdje najviše izvozimo. Koliko je to moguće sa vlastitim novcem ili povlačite EU sredstva? Povlačimo EU sredstva i dosta se oslanjamo na naše vlastita sredstva, jer smo dosta ovih godina, ajmo reći, štedili, tako da smo se pripremali za taj investicijski val i naravno ono što nam treba uzimamo od banaka kredita koje nadupunjavamo dalje. Što očekujete od kongresa? Pa očekujemo da upoznamo nove neke ljude, što je najbitnije, malo neke nove ideje, nove stroje pogledat. Naprimjer, bili smo sada u Otoku, ja nisam nikad bio pa sam htio vidjeti malo kako to izgleda i uvijek se nešto novo nauči, pogotovo gdje ima puno više ljudi koji se bave sa istom branšom. Uz predstavnike pilanske industrije, šumarske tvrtke i strukovne komore, 12. kongresu pilanara nazočio je Vukovarsko-srijemski župan Damir Ljekanić, koji je istaknuo da budućnost Vukovarsko-srijemske županije vidi u šumarstvu i drvnoj industriji. Planiramo velika ulaganja, planiramo velike rezultate iz ovoga sektora, veliki broj zapošljavanja, porast tih plaća, a sve to skupa na način da uđemo u značajno veći stupanj finalizacije nego što se to događa do sada. Dekanić drži da su uspostavljanjem rada drvno-tehnološkog centra stvoreni brojni preduvjeti da niz malih pilanara, prerađivača i proizvođača dobije potrebna znanja i pomoć u izradi projekata i dizajniranju novih proizvoda. Da je to jedan zamašnjak koji će sasvim sigurno dovesti do one tako često spominjane kaskadne uporabe drva na ovom našem području i značajno veće stvorene dodane vrijednosti. To je ono čemu težimo, ustvrdio je Dekanić i zaključio. Ova drvna masa, ovo prirodno bogatstvo nastaje ovdje. Očekujem da ćemo puno više od toga imati uz naravno nužno potrebnu decentralizaciju Hrvatskih šuma. Prošlu smo nedjelju u Brazdi govorili o trećem festivalu šunke, vina, rakije i kulena koji je u organizaciji udruge Vinkovački šokački rodovi, turističke zajednice i grada Vinkovaca održan u gradu na Bosutu. Predstavili smo vam tada razmišljanja stručnog žirija u svim kategorijama natjecanja. Danas predstavljamo najbolje proizvođače šunke, vina, rakije i kulena. Jedina zlatna medalja u kategoriji šunke otišla je u ruke Ilije Jelovića iz Županje, poznatog kulinara koji već 40 godina odlazi na brojna natjecanja i izložbe. Sretan sam što je se krenulo i sa šunkom nekakvim laganim korakom i krivim sebe i sve ostale oko mene koji se nismo sjetili i ranije da ipak i tu kraljicu našu već jednom ozbiljno shvatimo da je i to naš proizvod, a ne samo kulin. Nagrađena su i 4 najbolja vina, svaki u svojoj kategoriji. Šampion u skupini crnih vina je Cabernet Sauvignon vinarije Trs iz 2016. Kod bijelih vina redovite berbe pobjedu je odnijela Kutjevačka graševina od prošle godine. U kategoriji predikatnih vina najbolji je bio Ledeni traminac iz 2016. vinarije Papak, a najboljim ružičastim vinom proglašen je Paris Rosé iz podruma Krešić. Ono što nama čini, odnosno što nas promovira, je u ovom slučaju isključivo kvaliteta. Dakle, kvaliteta je sigurno kontinuirana, kvaliteta je pouzdana u tom smislu i svi oni koji probaju naše vina, barem do sada imamo takvo iskustvo, dakle povratne informacije, ili uglavnom svi se vraćaju, ponovo kupuju ta vina i po tome postajemo prepoznati. Stručni se žiri nije mogao odlučiti oko najbolje rakije, pa su Damir Bošnjaković i Zvonimir Liščić podijelili prvo mjesto. Ponosan si
da ti neko dođe, ja volim uvijek i počastiti ponuditi sa rakijom nego sa nekim obojenim pićima, da sada ne spominjem koja su. Prema tome nikakva posebna proizvodnja starovirska i evo nastojimo to držati tako. Da li će to i biti u budućnosti, da li će moja djeca to preuzeti, o tom potom. Nijanse su odlučivale o pobjednicima. Najbolji kulen napravio je Adam Zvonarević, vice šampion koji dolazi iz Cerne, s OPG-a Kate Pavlović, a zlatne medalje dobili su još i OPG Džinić Slavice iz Starih Mikanovaca, Josipa i Marko Spajić, te Đuđica Miholjković iz Otoka i Lovro Džinić iz Mikanovaca. Kulen ovisi o puno toga što treba pogoditi se da bi dobili kvalitetan kulen. To je i vremenski uslovi, ishrana svinja, pasmina svinja i svaki dan kontrolu temperature, vlage i održavanje toga da bi dobili kvalitetu kako želite. Kušači nisu imali nimalo lak zadatak, budući da su ocjenjivali čak 50 uzoraka kulena, 22 šunke, 47 rakija i 140 uzoraka vina iz 45 vinarija od Požege, Iloka do Baranje. Oni ljudi koji ocjenjuju, dakle komisije koje ocjenjuju sva četiri artikla, više nego profesionalni, više nego stručni, znači ljudi koji su u tome jednostavno u svom poslu koji obavljaju već niz godina. Prema tome, a to je i težnja da ovaj festival postane prepoznatljiv po ocjenjivanju stručnih komisija i težimo tome. Sve nagrađene je pohvalio i vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić, kazavši da su na iznimnoj razini proizvodnje. Jamačno ćemo ovdje dobiti pobjednike koji zaslužuju, osvojiti svoje nagrade i ovo je sigurno najbolja promocija za sve one koji se bave proizvodnjom kako vina, tako šunke i kulena. Svakako je riječ o festivalu tradicije, svega onoga što je identitet ovdašnjeg čovjeka koji pred sobom ističu iz grada Vinkovaca ima svijetlu budućnost. Vjerujem kako će kroz daljnje godine rada ovog festivala taj festival značajno doprinijeti razvoju našeg gastroturizma, ne samo Vinkovaca, nego i cijele Vukovarsko-srijemske županije. Od rođenja do smrti u životu Slavonaca i Srijemaca nema događaja u kojima se na stol ne postavljaju ove četiri slavonske delicije. Dokazano je to i na ovome festivalu, čiju je organizaciju potpisala udruga Vinkovački šokački rodovi uz potporu grada Vinkovaca i turističke zajednice grada. Najbolji džem prema mišljenju stručne komisije napravila je Vrbanjka Zdenka Ćosić. U kategoriji pekmeza najbolje ocjene dobio je Alen Aleksić iz Bošnjaka, dok je Ljubinka Rađenović iz Drenovaca pobijedila u kategoriji voćnih namaza. Rezultati su to ocjenjivanja pekmeza, džemova i voćnih namaza koje je održano u organizaciji Vukovarsko-srijemske županije, a u suradnji s poljoprivredno-poduzetničkim inkubatorom Drenovci i općinom Drenovci. Najboljima su uručene diplome i novčane nagrade. Svaki uzorak ocjenjen je pojedinačno po svojstvima boje, mirisa, okusa i konzistencije. A tu zadaću obavile su tri iskusna ocjenjivača s Prehrambeno-tehnološkog fakulteta iz Osijeka. 40 uzoraka su ocijenili. A na ocjenjivanje ih je poslalo 15 proizvođača s područja cijele Vukovarsko-srijemske županije. Imali smo jako kvalitetnih uzoraka, ali imali smo i uzoraka koji nisu zadovoljavali osnovne parametre kvalitete, kao što je suha tvar, kao što su bitni elementi koje ste naveli u bodovanju, tako da smo morali dosta uzoraka prekategorizirati. Učinjeno je to primjerice ukoliko uzorak, kada je u pitanju topljiva suha tvar, nije sadržavao određeni postotak. Na primjer, za standardne uzorke, to je 60% suhe tvari, mi smo morali takav uzorak prebaciti u voćne namaze. Što onda znači nešto nižu kategoriju, jel? Naravno, ovdje smo prije svega da ocjenjujemo džemove, pekmeze, a onda sve ono što ne zadovoljava uvjete, kvalificiramo u voćne namaze.
Za džem koji je proizvela Zdenka Čosić iz Vrbanje nije bilo dvojbe. Proglašen je najboljim. Tehnologija je ta da ja to sve radim na starinski način. Znači to voće koje mi imamo, ja njega normalno operem, očistim, čak nešto sameljem, a nešto radim štapnim mikserom tako da bude malo ono kao, da nema ni kožica unutra. Sve što preradi Zdenka ubere u svom voćnjaku, gospodari s 2 hektara voćnih nasada. A tržište je dobro, ne mogu se požaliti za tržište, jer jedan dio dajemo tu inkubator, jedan dio na kućnom pragu i nešto ovako po trgovinama. U kategoriji pekmeza, onaj od šljive s potpisom Alena iz Bošnjaka, članovi prosudbene komisije ocijenili su najvišim ocjenama. Sve je odrađeno ručno, ali u prostoru inkubatora Drenovci. Po nekom starom receptu izgleda je taj recept pokazao se jako, jako dobar. U pitanju je šljiva iz vašeg voćnjaka. Da, šljiva, to je voćnjak 50 stabala za kućne potrepštine, što bi rekli, rakije malo, i sad smo ove godine prvi puta pekmeza probali napraviti i uspjelo je. To su male količine, 60 kg, a nagunit ćemo sigurno malo više. Jer ova nagrada svakako je dobar temelj kako ići dalje i kako graditi poslovnu budućnost. Da, u smjeru nekih poklona, jer ima naših dosta vani, traže domaće i vole domaće, tako da nema problema sa plasmanom. Ova slatka drenovačka priča zakotrljala se prije 3 godine. Cilj je u biti da dajemo najbolje savjete proizvođačima na terenu kako se trebaju pridržavati, znači, nacionalne regulative, znači zakonodavstvo u Republici Hrvatskoj. Ponajviše jer postoje pravilnici, postoje drugi propisi koji definiraju šta je točno pekmez, šta je točno džem. Jer proizvođači moraju točno prema propisima deklarirati proizvod. U suprotnom je to kažnjivo. Prošle godine bilo je 49 uzoraka. Imali smo 2 više proizvođača, ali ono što veseli je u biti rezultati u konačnici. Godine je stvarno dobar taj pozitivan rezultat, što postotak, znači udio tih zlatnih, srebrnih i brončanih diploma u odnosu za one druge koji su izvan neke kategorije je daleko veći. Znači bližimo se nekom postotku od 50%. Za zlatne diplome, a u konačnici ukupno oko 85 do 90% za sve 3 diplome. Posljednja današnja priča nije vezana uz poljoprivredu, ali jest uz selo. I to uz seoske žene koje prenose tradiciju. Od pletenja i kukičanja do izrade tradicionalnih ukrasa. Sve se to moglo vidjeti, ali i naučiti na umrežavanju seoskih žena u Kladarama. Tamošnja udruga Čuvarice kulturne baštine od zaborava čuva izradu ručnih radova, a ovakvu su radionicu organizirale po 8. put. Sve kako bi kreativnost i umijeće izrade ručnih radova prenijele i na mlađe naraštaje. Sve ono što su seoske žene nekada svakodnevno izrađivale na jedno mjesto. Od pletenja, kukičanja i šivanja do izrade nakita i ukrasnih predmeta. Iako su se ručni radovi nekada puno više izrađivali, i danas su brojne seoske žene čije ruke stvaraju unikate. Gospođa Marica već godinama izrađuje ovakve odjevne predmete. To sam ja vidjela od svoje ujne prije 40 godina. I nekako to me zanimalo, ono, zainteresirala sam se i ja samostalno to počela raditi. I tako sam krenula i išlo je. Jeste naučili koga još tom ručnom radu? Pa nisam, nisu baš zainteresirani. Pa i zainteresirati pokušavaju ovakvim radionicama. 8. godinu zaredom umrežavanje seoskih žena organizira udruga Čuvarice kulturne baštine iz Kladara. Ono zapravo što je cilj ove manifestacije je da se žene, naravno i muškarci, da ih ne bi diskriminirali slučajno, iz različitih dijelova Republike Hrvatske, naravno i šire su dobrodošli, okupe i pokažu ono što oni znaju raditi i da to prenesu bilo na mlađe generacije ili možda na generacije koje su jednake njima, odnosno blizu njih, ne bi li se, znači, sačuvali nekakvi dodatni tradicijski običaj ili ne bi li se proširio neki tradicijski običaj na nove krajeve. Pa osim udruga iz okolnih sela, na radionici okupljaju sve željne novih znanja. Lani su umrežavanje organizirale samo online, no ove su se godine uz takav način prenošenja umijeća izrade ručnih radova uspjele i okupiti u Kladarama. Svake godine imamo preko 20 različitih udruga koje sudjeluju.
nešto starih, nešto novih. Ono što me posebice veseli je da kad vidim tu sinergiju generacija, ali i kada vidim da imamo lica koja su kontinuirana uz nas već evo svih 8 godina. A još ih više, kaže, vesela je ona mlada lica koja su spremna čuvati i prenositi tradiciju. Po prvi put na ovoj radionici predstavljena je izrada čunčane čipke. Potječe iz 15. stoljeća, radili su je izvorno irski mornari kada su bili na brodovima i svojim djevojkama su željeli donijeti nakit. S obzirom da su imali konac i za krpanje mreže alate, onda su shvatili da pomoću čvorića i ovih memica koje vidimo ovdje može se izraditi prekrasan nakit. I tako je nastala. Međutim, sada se ona izrađuje sa što tanjim koncem. Ako se izrađuje sa tankim koncem, onda se dobiju ovako lijepi mali motivi. Ako se radi sa većim koncem, evo mi smo našu kravatu ovoga, onda je malo deblji, ali isto jako lijepi vez se dobije. Uz nakit moglo se u kladarama naučiti kako se izrađuju slamnati uporabni predmeti. I radimo košare od slame ili ti simple. To je od ražene slame koja se mora ručno žeti, znači mora biti dugačka. I radi se liko s kojim se veže, vežu vlati slame, se slažu u kupove i nižu se, to se vidi ovako, nižu se u redove i tako nastane simpla. Znači ovo se radi iz lijeske, lijeska se čeha, to se mora znati, to radi jedna naša gospođa Bara koja nas je to i učila, Bara Toljan. Ona nas je učila to raditi, imali smo edukaciju jedno 3 mjeseca prije, 4-5 godina. Nas par je to uspješno položiti i evo, u slobodno vrijeme se bavimo tim, bavimo se oslikavanjem jaja, bavimo se ručnim radovima. I s veseljem ih prenose mlađim generacijama. Zato je, kaže, umrežavanje žena pun pogodak. I vidimo ovdje prekrasne stvari koje bi željela vidjeti na koji način se radi i ovo je jako dobra ideja i prekrasno da se stari zanati izrada bilo kakvih domaćih ručnih radova održi i prezentira mlađim generacijama. Predobro. Jedva smo to čekali ove godine. Lijepo se družiti, lijepo je vidjeti šta ko od žena radi i lijepo je vidjeti da zapravo ta sela naša žive. Zar ne? Mislim, svako nešto zna, radi. To je održavanje naše tradicije. Za koju se, dok je ovakvih marljivih ruku, ne treba brinuti. Znači, sa koje imamo kravate, imamo pojaseve, ogrlice. Minutu po minutu stigli smo do kraja Brazde. Hvala što ste i ovu nedjelju bili s nama. Budite ponovno i za tjedan dana. Do tada, doviđenja.